Leti ko lišće što virga vije, za led si dušu stvorena, za zemlju nije, za pokoj nije, cvijet što nema korijena. Ovo je epitaf zgroba Tina Ujevića, pjesnika čiju je poeziju Darko Ćurdo tako rado i znalački govorio. Lirsku monodramu, nespravan za problem, nastalu na temelju izbora iz Tinovog poetskog opusa, izvodio je više od 30 godina. Iako je bio i Brut, i Magbet, i Kamilo, i Vladimir, i Arto, i Hektor, i Mefisto, mnogi se slažu kako svoje najveće uloge i nije stigao odglumiti. Ali jednako tako, svi se slažu da je Darko Ćurdo, glumac Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu, koji je umro na današnji dan prije 12 godina, bio veliki zaljubljenik u svoje Posušje, u koje je dolazio svakog ljeta, ali i gdje bi dočekivao brojne nove godine. Darko Ćurdo je bio istinski prijatelj svog Posušja, čovjek velikog srca i čiste duše, plemenita pojava. Bojem, zaljubljenik u poeziju Jesenjina, Ujevića i Šimića, ali i Bodlera, Lorke i Poa. Pomalo je nezahvalno, ili bolje reći neumjesno, da govorim na grobu čovjeka kojeg nisam ni upoznao u životu. Koga pamtite isključivo kao dječak s odjavne špice kapelskih kresova i putovanja u Vučjak. No zato je i tekako umjesno u ovoj prigodi izraziti zahvalnost paucima, posuškim aktivistima za umjetnost i kulturu, što su obljetnicu glumčave smrti pretvorili u povod za još jedno kazališno gostovanje u ovom gradu. Što su pronašli pravi način da odaju počast i sjete se svog sugrađana. Što su umjesto komemorativnih nota izabrali kazališno veselje. Umjesto prigodnih žalopoljki, radost scenske igre i druženja. Iz svega pročitanog o životu i dijelu Darka Ćurde, shvatio sam da je to vjerojatno i najprimjereniji način. Kako jedan glumac treba nastaviti živjeti u pamćenju i srcima ne samo svojih posušaka, nego svih prijatelja i gostiju ovog grada, osobito kazalištaraca sa svih strana svijeta, kao pravo i istinsko pobratimstvo lica na pozornici i izvan nje. Na nadgrobnom spomeniku jednog glumca iz etruskog doba stoji: umirao sam mnogo puta, ali ovako nikada. Na spomeniku Darka Ćurde, nevidljivom tintom, ostaće upisana gostovanja raznih kazališta. Kao i da mrtav nastavlja darivati svoj grad. Hvala paukovcima što su nas opet, nas iz Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru, upleli u svoju mrežu. Doviđenja, Darko, i ostani nespravan za probleme.